Dorotea voli da bakom. Vidjeti što? Da se igra skupa s bakom? Baka daje čokolada. Aha, baka daje. I to Ana, baka voli čaj, pije to voli. A Dominik? Dominik, što je lijepo tebi? Dominik ima tatačku. Piše zadač. Gleda televiziju. Idemo vani nogomet. Aha, igra nogomet vani. Nogomet. Treba pomaže. Pomaže mi to da doktori dolaze tu. Obilazeći naselje upoznala sam Zvjezdaninu obitelj i normalno da onda smo išli vidjeti što je sa tim djetetom učinjeno, što nije učinjeno i na koji način da pomognemo toj obitelji i djetetu. Već se s njima radi u pola godine, dijete je prošlo dijagnostičku obradu u klinici za dječje bolesti Zagreb, a Murid koji je tu na svu sreću prisutan u Županiji Međimurskoj pruža svu ovu razvojnu stimulaciju. Definitivno se vidi jedan napredak, multidisciplinarno u biti gledamo to dijete sa svih aspekata da možemo pomoći. Najveća vrijednost ovog programa je upravo što ranije otkriti tu djecu. Jer rana intervencija daje najbolje rezultate. Rana intervencija može ići u više smjerova. Jer dijete nije jednostavno biće, nego jedan multidisciplinarni pristup i u svim tim komponentama multidisciplinarnog pristupa življenju djeteta u sredini kao što je romska sredina može definitivno pomoći opet na više razina. Pa mislim da su bili svjesni problema u vezi Doroteje, ali da im je jako puno pomogao ovaj izlazak IMDM-a i naša aktivnost. Dakle, u mjesto pristupa, obavljanje mjesta pristupa, procjenu obiteljskih potreba i procjenu djetetovih vještina zapravo bili su uključeni i psiholog, socijalni radnik, edukacijski rehabilitator i logoped. Napravljen je individualizirani obiteljski plan podrške gdje imamo i ciljeve za cjelokupnu obitelj i ciljeve za konkretno Doroteju. Ti ciljevi su po određenim područjima, od grube motorike, fine motorike, nekakvih kognitivnih vještina, socijalne komunikacije i tome slično. I zapravo u cijelom tom procesu pružamo i mami podršku da na, ajmo to tako reći, pravilan način zapravo radi s Dorotejom, da vježbaju. Od kad radimo sa Dorotejom i Zvjezdanom vidljiv je napredak, pogotovo u maminom zapravo pristupu svemu. Mama je dobila nekog koju razumije, s kim može razgovarati i stvarno s veseljem dolaze i Doroteja i Zvjezdana na termine kada ih se zove. Bravo, mama! Bez obzira na gluhonjemost i majke i oca, tu je baka važan suport i surađuju, suradljivi su, što je jako bitno. Kad ste prije išli k doktoru ili centar za socijalnu skrb, ste imali prevoditelja ili ste sami išli? Ona, doktorica, polako, ja primijam. Da ne razumem, polako govori. Da ja ne razumem, polako govori. Ono što nam je zapravo jedan od većih ciljeva za samu obitelj je pružanje podrške mami Zvjezdani i tati Marku u odlasku na centar za socijalnu skrb ili u različite druge ustanove u vidu prevođenja dakle hrvatskog na hrvatski znakovni jezik. Zvjezdana dolazi kod nas, ali mi isto tako idemo kod nje jer zna da će dobiti tu svu pomoć koja je potrebna. Da li će to biti za njenu djecu ili za nju samu. Prvenstveno je cilj ovog projekta da se rana intervencija i da se detektiraju djeca koja je od 0 do 3, od 3 do 7, koje imaju određene probleme.
Kao liječnici svijeta koji imamo taj veliki tim sa sobom, oni nas prepoznaju, imaju povjerenje u nas i puštaju nas u svoje obitelji u kuće i sami, već sad oni sami traže pomoć od nas. Program Jamstva za svako dijete koji provodimo u Međimurju je program koji pokazuje neromskom stanovništvu da Romi žele napredovati, da žele dalje, da žele najbolje za svoje dijete i da su spremni surađivati. A to smatram da je najveći dobitak za sve nas, ne samo u Međimurju, nego u Hrvatskoj.